Na riječi su počeci života na zemlji, temelji svijeta, začeci ratova, prve i posljednje želje. Na riječi se rodi ljubav i ono ni jedno više. U početku biješe riječ, tako počinje i Stari Zavjet. U početku beše riječ i riječ beše u Boga i Bog beše riječ. Ona beše u početku u Boga. Sve je kroz nju postalo i bez nje ništa nije postalo što je postalo. Ovo su misli Starog Zavjeta kojima počinje Biblija. Od tada pa do danas pojam riječi je početak i kraj svega. I toga šta je prvo i šta je zadnje rekao i šta je neko rekao. Pjesnik Slobodan Ristović kaže da je riječ svemoćna, da od nje počinju bune i ratovi, da od nje stradaju na hiljade ljudskih života. I to samo od jedne riječi, jer se njom neko preporjekao. Da nije reči, ne bi bilo ni ratova, ne bi bilo tuča, ne bi bilo psovki ni kletvi. Na primjer, da nije reči, kad igraju djeca lopte, pa neće lopta udari u komšin prozor. Prozor ciukne i strči komšije i kaže, sad ću da te udavim. To sada ću da te udavim, čuje otac od onoga koji je šutnu loptu i strči i počeo da uhvate se za prsa. Hoće jedan drugom da iščupaju grkljan. Zamislite kakva reč, grkljan. Hoće da potegnu nož i to izađe na jad i dođe do milicije. Dođe do ne daj Bože, pa jedan ode u zatvor, a jedni te osele od te kuće i te kuće ostane same. Tim kućama ne dolazi niko. Da nije reči, kako bi nekome kazao dobar dan? I kako bi on tebi kazao, pomogao ti Bog. Od riječi je napravljeno više temelja nego za sve svjetske građevine, jer prva riječ je mama, a posljednja Bog.